kako se može čagalj ili vuk u ovom trenutku nije ni bitno. Ono u što smo se uvjerili da čobanima strada i ovce, Milanu Crnogorcu iz Trebinjskog sela Tulje, do sada je stradalo 18 ovaca. Siguran je da je broj veći pošto su se ovce razbježale prilikom napada divlje životinje. Tačan broj još ne znam, znam da ih 18 najmanje nema. Najmanje 18 do sad je uginulo, što sam ja odnio i spalio, i evo sad ovdje 2011. Ima i hranavi, je tamo vidit ćeš plavije kamene što su prskane i liječene. Neke su se zaliječile, imaju šansu da prežive. Prema ranama koje su ovce zadobile, može se vidjeti samo ugriza vrat i da je isana krv. Pa pretpostavka je da je to bio napad vuka, eventualno napad čaglja. Pošto su povrede pretežno u predjelu vrata, znači budu kao dva zuba, tu i samo je na jednoj ovci bilo pozadi napravljene rane. A to pretpostavka možda da je čak i čagalj, da nije vuk. Pored pričinjene štete, najveći problem su i uginule ovce koje se nalaze u selu Tulje, gdje se od leševa širi nesnosan smrad. Životinje se raspadaju, prijeti zaraza ljudima i drugim životinjama. Milan Crnogorac još uvijek ne zna koliko se uginulih životinja nalazi u prirodi. Jer to je veliki broj, na primjer kod ovoga Milana Crnogorca u Tulju, njemu nedostaje preko 20 ovaca, pretpostavlja se da su one sve zaklane i širi se veliki smrad, trunu leševi, znači to je izvor zaraze, kako za ljude, tako i za životinje. Milan Crnogorac kaže da se obraća u civilnoj zaštiti za pomoć, da ukloni uginule životinje, ali niko nije došao da pomogne. Saznajemo da ovo nije nadležnost civilne zaštite, nego komunalne inspekcije i da će se nakon jučerašnjeg obilaska terena leševi danas ukloniti. I dalje ostaje problem divljih životinja koje uništavaju stada.